Oko 1300 učenika četvrtih razreda iz Sisačko-moslavačke županije ljetovat će u Dalmaciji, a to im je omogućio splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban potpisavši sporazum sa svojim sisačko-moslavačkim kolegom Ivanom Celjakom. I odlučili smo u suradnji i sa kolegama iz Sisačko-moslavačke županije, iznad svega vrlo agilnim i vrijednim županom Ivanom Celjakom, da ćemo ovo ljeto primiti gotovo sve četvrtaše Sisačko-moslavačke županije. Njih je gotovo 1300. Naravno, za sve one koji žele i koji će izraziti želju da budu u ovom programu sudjeluju, mi ćemo osmisliti program obilazak otoka, naših arheoloških lokaliteta, naravno, primarno, njihovo kupanje, njihov odmor. To je ono što želimo doprinijeti tim ljudima, tim stanovnicima Sisačko-moslavačke županije koji su uistinu prošli kalvariju. To je veliko rasterećenje za 1300 obitelji, to znači da će mnoga djeca prvi puta vidjeti more, da će uživati na moru i da će barem na tih 5 dana odmaknuti se od svakodnevnice koje imaju u Sisačko-moslavačkoj županiji. I mislim da za djecu, za one naše najmlađe, nema radosnijeg poklona za Božić od ljetovanja iduće godine u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Radost je u darivanju ovo blagdansko vrijeme, kako kaže župan Blaženko Boban. Ističe kako su oni od samog početka pružili ruku stanovnicima Sisačko-moslavačke županije. Istog trenutka, kada se to dogodilo 29. prosinca prošle godine, interventne službe naše županije su među prvima bile na terenu. Bilo je zadovoljstvo čuti građane s tog područja prilikom mog obilaska Banovine na reakciju kako su reagirale interventne službe naše županije. Sa zadovoljstvom čuti riječi pohvale i za Gorsku službu spašavanja i vatrogasce i Crveni križ i sve one koji su sudjelovali. Da ne govorim niz udruga poput Orcide i sličnih koji su sudjelovali uistinu individualno saniranju onih prvih nesretnih šteta gore koji su dogodili. Morali smo se i mi kao institucija uključiti, uključili smo se na način da smo pripomogli, sufinancirali izgradnju, odnosno obnovu osnovne škole Ivan Goran Kovačić u gore pokraj Petrinje. Tu se ne radi o zidovima, ne radi se o ciglama, ne radi se o zgradama ili kućama, tu se radi o toplini doma. Mnoga djeca su ostala bez svog djetinjstva, mnoga djeca su ostala bez svojih uspomena i svog doma. Želio bih zahvaliti županu Bobanu i Splitsko-dalmatinskoj županiji na pruženoj ruci pomoći. I u prošloj godini, kako interventnim službama, tako i volonterima koji su bili na području Sisačko-moslavačke županije odmah nakon potresa, ali isto tako na osiguravanju ljetovanja za djecu s područja Gline, s područja Petrinje. Župan Blaženko Boban istaknuo je i da je Splitsko-dalmatinska županija osjetila dobrotu ljudi kada su se dogodili požari i poplave. Ako niste u stanju pomoći drugome, nemojte očekivati pomoć. Mi u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji osjetili smo taj problem. Osjetili smo i kroz požar veliki 2017. oko Splita i poplavu u Kokorićima, nedavno u Dicmu i nizu drugih elementarnih nepogoda koje su nas pogađale. I tu toplu ruku prijatelja iz cijele Hrvatske smo jako dobro osjetili. Zato moramo, dio toga moramo i želimo vratiti onima kojima je to u datom trenutku potrebno. A toj djeci iz Sabanovne je uistinu potrebno barem 5 dana u godini pružiti toplinu, topli dom, pružiti im more i užitke kako bi zaboravili na svakodnevne priče vjerojatno unutar svojih obitelji o nemilom stradanju tog nesretnog dana. Skoro godinu dana nakon tragičnog potresa u kojem su obitelji izgubile najmilije i svoje domove, još uvijek traje obnova. Odmah nakon potresa Vlada Republike Hrvatske osigurala oko 2200 kontejnera. Nakon toga još je osigurano mobilnih objekata za privremeni smještaj. Nažalost i danas se mnogi naši sugrađani nalaze u privremenom smještaju. Međutim, Vlada je osigurala državne stanove. Sisačko-moslavačka županija je nedavno uredila stanove koji su u vlasništvu ustanova, a koji su opet u vlasništvu Sisačko-moslavačke županije i ponudili smo ih na raspolaganje našim sugrađanima koji žive u uvjetima nedovoljno kvalitetnima za zimu. Isto tako smo osigurali u našem lječilištu Topuskoj top termama za 270 osoba privremeni zimski smještaj.
Međutim, ono što moram reći, što me čudi, da nema interesa. Za stanove se javio mali broj ljudi. Za Topusko, dakle, koji je kapacitet 270 ljudi, javilo ih se 7, pa naknadno još 8, dakle, ukupno 15 ljudi. Na području općine Sunje, zajedno s Hrvatskim šumama, uredili smo jedan objekt koji smo ponudili ljudima koji su ostali bez svojih domova na ruralnom području. Ova hvale vrijedna suradnja pomoći će 1300 obitelji da njihovo dijete kratko zaboravi na svoj razrušen dom i u Dalmaciji možda i po prvi put vidi more. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 1843 obrađena testa, danas je 957 novoboljelih osoba s područja Splitsko-dalmatinske županije pozitivno na COVID infekciju, od kojih je 398 osoba iz Splita. Nikada do sada nije zabilježen veći postotak pozitivnih u ukupnoj brojci. Kao što vidite, radili smo preko 1800 uzoraka, od toga je preko 54% pozitivnih, znači raste na broj i udio zaraženih osoba i oboljelih od COVID-19. Naravno, sve to rezultat i nepridržavanja epidemioloških mjera i manje procijepljenosti u našoj županiji, to moramo reći i priznati sami sebi. Isto tako je važno naglasiti da uistinu nismo za Božić radili testiranje, ali to je znači jedan dan manje smo radili testiranje nego što inače radimo, tako da moguće da je isto to rezultat tih brojka. No i danas je velik broj građana pohrlio na testiranje. Evo, došli su ljudi za testiranje, tako da se bojimo da nije to sve rezultat ovih velikih okupljanja i u krajnjem slučaju i obiteljski druženje u širem krugu obitelji i vjerojatno ljudi sada razvijaju simptome i idu na testiranje. A veći broj oboljelih tek se očekuje, istaknula je ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije Željka Karin. Važno je naglasiti da tek očekujemo povećane brojke s obzirom da sada evo odmah dan nakon dva dana nakon Božića imamo ovako visoke brojke, da će nam tek brojke rasti. Širenju zaraze i većem broju oboljelih doprinijet će i proslava nove godine. Evo što o popuštenim epidemiološkim mjerama misli ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije Željka Karin. Mi inače stalno imamo labave mjere, to moramo znati, i kad bi se ljudi pridržavali mjera na način na koji su postavljene, onda mi ne bi imali ovakve brojke. Znači, cijepili se i pridržavali se mjera, ali mi se ne, uglavnom, velika većina ljudi zanemari mjere i onda se događa to što se događa. Kažem, same mjere kad bi se pridržavale su dobro izbalansirane i situacija ne bi bila ovakva kad bi se pridržavali. Upravo su epidemiološke mjere i cijepivo načini borbe protiv pandemije koronavirusa, a odnedavno je započelo i cijepljenje djece. Pa cijepljenje djece je sporadično, moram reći. Znači, svi roditelji imaju obavijest, mogu se javiti svojim liječnicima školske medicine, mogu se javiti svojim pedijatrima i isto tako imamo organizirano cijepljenje na punktu subotom na Nastavnom zavodu za javno zdravstvo. Jedino sad nećemo za Novu godinu i Božić. Vidjet ćemo, ovo je tek početak. Uglavnom, naravno, cjepivo je preporučljivo osobito kronično bolesnoj djeci sa težim bolestima, imunokompromitiranoj djeci, a ovi ostali naravno imaju slobodan izbor, naravno i svi imaju slobodan izbor, roditelji trebaju procijeniti rizik i koristi i poslušati savjete svojih liječnika i prema tome se postupati. Neke promjene mogao bi donijeti i lijek protiv koronavirusa koji je razvio Pfizer. Pa ja se ne bavim tim područjem, tako da ne mogu govoriti o tome precizno, ali evo, znamo da je lijek sada da će doći i evo, vidjet ćemo kako će to ići. Uglavnom, znam koliko i vi u smislu iz ovih medija, mi nismo dobili još nikakve smjernice vezano za lijek, ali to je više pitanje upućeno za bolničko liječenje. No, unatoč dolasku lijeka, Karin ističe kako je cijepljenje i dalje broj jedan u borbi protiv koronavirusa. U svakom slučaju cijepljenje. Znači, lijek vam je nešto što vam može spriječiti možda teže simptome bolesti. Tek lijek ide u primjenu, pa još i ne znamo, ali cijepljenje primarno uglavnom spriječava razvoj bolesti, odnosno uopće zaražavanje. Naravno, cijepljenje nije 100% sigurno, to i znamo, osobito u COVID-u s obzirom na različite varijante, ali u svakom slučaju je bolje nego liječenje, jer vi ako se cijepite, velika mogućnost je da nećete se razboliti, a ako se razbolite, ne znate kako će vam i koliko lijek pomagati.
Danas je u bolnici od COVID-a hospitalizirano 176 pacijenata, a njih 37 je na respiratoru. U posljednja 24 sata nijedna osoba u KBC-u Split nije umrla od posljedica COVID-a. Danas je novih 1160 osoba na području Splitsko-dalmatinske županije pozitivno na COVID infekciju, čime je oboren jučerašnji neslavni rekord u Srednjoj Dalmaciji. Je, velika je brojka, nažalost, jeli, svi smo se pribojavali da će one jednom času početi rasti, u Splitsko-dalmatinskoj županiji su očito počele. Bojim se da će to biti odraz novoga soja i našeg podjednako ponašanja kako je i bilo, kao da zapravo i nema epidemije. Broj bolesnika u KBC-u raste. I sad u zadnjim danima je to vrlo ozbiljan porast. Mi smo već 6 tjedana stalno na negdje između 180, 170 do 180 bolesnika. Sad smo prešli 180 u zadnja 2 dana u hitnom prijemu i do 100 pregleda imamo. Do tada smo imali do 60 i imamo primljenih u 2 dana 47 novih. Dakle, dnevno je inače bio prosjek možda 14 do 15 novo primljenih. I to na respiratoru ih je jutros bilo 38. Nažalost, na respiratoru je preko 80% necijepljenih osoba. Pretužno je gledat te ljude, to su uglavnom stare osobe. Preko 70 još i daleko njih, puno ima i preko 80 godina necijepljenih sa brojnim kroničnim bolestima. I opet je objašnjenje da su te kronične bolesti bilo razlog zašto su se oni bojali cijepiti. Potpuno naopako, krivo, pogrešno i naravno rezultat je ovaj kojega sad vidimo. Brojke su to koje su u porastu, ističe infektolog Ivić. Ja smatram da se u ponašanju nije ništa promijenilo, da ono jednako loše svih ovih tjedana, jer mi 6 tjedana živimo u jednoj intenzivnoj epidemiji i lako bi moglo biti da je zapravo ovaj dodatni porast uzrokovan novim sojem virusa. Da li je to tako, ja ne mogu tvrditi da sam u pravu, ali pokazat će testiranja ili najsvježijih uzoraka koje dobiju šaljeni. Komentirao je i novi soj koronavirusa, Omikron. To je nažalost iskustvo kojega Europa tek treba steći. Vi ste vidjeli da u Africi to nije tako, ali računajte da je tamo populacija puno mlađa nego ovdje. A ovdje imamo puno starih ljudi i što je najgore imamo puno necijepljenih ljudi. Znači, dvije su mu osobine. Jedna je da se jako brzo širi, pa čak ako je i manje patogen, dakle ako on u manjem broju slučajeva izaziva tešku kliničku sliku, tom svojom brzinom širenja će učiniti da zapravo u jedinici vremena imate isti, a možda čak i veći broj oboljelih, što znači da će pritisak u bolnicu biti povećan. I to je ono čega se mi bojimo. Čelnik Svjetske zdravstvene organizacije izjavio je kako bi pandemija koronavirusa mogla završiti u 2022. godini, ukoliko se u sljedećih 6 mjeseci procijepi 70% stanovništva. A evo što o tome kaže infektolog Ivić. To su naše želje, to je i moja želja, ali to... Dakle, to je, mislim, virus kojega mi samo možemo pratiti. Nigdje ne piše, nigdje on nije ostavio zapis pa rekao ja ću dotle i dotle biti nego. Nažalost, Splitsko-dalmatinska županija najgora je u Hrvatskoj po pitanju procijepljenosti. Što južnije, to tužnije, jel? Rekli bi. Tako je, nažalost. Šta da vam rećem? Ja sam to vidio već u 6. mjesecu. Očito je da se tu na neki način ne da iskomunicirati i objasniti. To je jedna neukost, nerazumijevanje i zapravo jedna, mogu reći slobodno, pobjeda društvenih mreža koje su učinile nus pojave od cjepiva toliko važnim i toliko velikim, dakle prenapuhale ih, da ljudi koji to sve skupa ništa ne razumiju, dakle niti šta znaju o COVID-u, niti znaju šta o cjepivima, oni se, zahvaljujući takvom moru informacija o nus pojavama cjepiva, osjećaju nesigurni, ne žele se cijepiti. Još jedan način borbe protiv koronavirusa uskoro će biti i lijek. A to su dobri lijekovi za odabrane skupine ljudi, radi se o imunokompromitiranima, kod kojih očekujemo da bi se mogla razviti teža klinička slika. Međutim, to nije terapija koja će utjecati na epidemiju. Da se mi razumijemo, ona će pomoći nekim ljudima, međutim ne svima. Lijek je užasno skup, priuštit ćemo ga onima koji su najugroženiji, ali bi bilo dobro da imamo nešto što se može dati svima, da to nije skupo odmah u početku, ali to nemamo. Znači imamo jedino cjepivo
koje je izuzetno jeftino u odnosu na sve ovo drugo, ali ga niko neće. Upravo zbog trenutne situacije u kojoj je sve više novooboljelih osoba, predstojnik klinike za infektologiju KBC-a Split Ivo Ivić apelira kako sve zabave povodom dočeka nove godine i veća okupljališta treba izbjegavati. Dakle, nema proslava, nema okupljanja, treba nositi maske, treba se makniti, treba trčati na cijepljenje, to je već dosadno, mislim da to svi znaju, oni koji su se odlučili to napraviti učinit će pametnu stvar, a oni koji nisu samo mogu očekivati da će se pojaviti na ovom prijemu. A situacija bi se tek mogla zakuhtati nakon nove godine i brojnih proslava te ublaženih epidemioloških mjera. Danak božićnih okupljanja pokazuje se treći dan za redom. Nakon noćnih testiranja, jutros porazan podatak o broju novozaraženih u slabo procijepljenoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Pa evo, kao što znate, mi danas imamo 1588 novo zaraženih, napravili smo preko 2700 testova, pritisak je veliki sa brojem ljudi koji imaju simptome i uistinu to je posljedica sigurno blagdanskih druženja, ne samo obiteljskih, nego druženja na javnim mjestima, u ugostiteljskim objektima. Ljudi ne vode računa o epidemiološkim mjerama, odnosno tako je blagdansko vrijeme i valjda smo svi zaboravili da je virus među nama i evo, nažalost, u našoj županiji se jako raširio i mali broj ljudi koji nisu cijepljeni, odnosno mali broj cijepljenih, 52% je procijepljeno odraslo stanovništva i sve to posljedica toga, znači druženja i slaba procijepljenost. Još veća eskalacija očekuje se u novoj godini. S obzirom da ipak je Božić i božićni blagdani su se ipak ljudi družili, oni koji se poznaju bez obzira što su i bili na velikim skupovima, odnosno ljudi koji se inače druže. Međutim, za novu godinu vi znate da će biti organizirani dočeci duše na više mjesta, ali sigurno da će biti ljudi koji se inače ne druže i sigurno da će doći do širenja virusa, pa tako je evo upozorenje svima da uistinu nema grljenja, ljubljenja i približavanja, da se nastoje držati distanca i evo ponovo apel ugostiteljima da uistinu u zatvorenim prostorima provjeravaju COVID potvrde na način da identificiraju osobe koje dolaze i da paze na broj ljudi koji su unutra s obzirom na površinu ugostiteljskog objekta, jer bili smo svjedoci da su ti prostori bili prenatrpani. Nastavni zavod sutra je otvoren do 12 sati, a evo kako se ponašati ako se oboli za vrijeme praznika. Opet upozorenje svim ljudima koji imaju neke simptome da ostanu u svojim kućama, da se jave svojim liječnicima, da ih liječnik naruči. Osobito je opasno da se miješaju sa zdravim osobama koji idu na put ili koje trebaju se testirati radi hospitalizacije. Tako da evo, problem je i taj što ljudi dolaze neorganizirano, odnosno u smislu da se ne naruče osim što im doktor pošalje uputnicu, pa evo i apel kolegama da ne šalju svoje pacijente ako ih nisu naručili, jer to radimo zbog epidemioloških mjera, a osim toga mi imamo kapacitete, ne možemo toliko ljudi testirati, nikome se ništa neće dogoditi ako ostane u svojoj kući, ako ima simptome i testira se kad dođe na red. Evo i apel ljudima da ne budu nervozni, da budu strpljivi. Djelatnici Nastavnog zavoda za javno zdravstvo su prenapregnuti. Mi radimo i u sutra na staru godinu i radimo u nedjelju i isto tako i cijepimo. Tako da evo, praktički jedino za novu godinu nećemo raditi, kao što nismo radili za Božić, evo i nismo radili za Svetog Stjepana. Morate znati da mi već 2 godine radimo bez prestanka i uistinu ljudi isto moraju ići na svoj Božić, ljudi isto moraju ići na svoju novu godinu. To je nemoguće da mi radimo svaki dan, a osim toga nikome, kao što kažem, neće se ništa dogoditi ako ostane u kući. Ako je neko životno ugrožen, naravno da će se javiti u bolnicu na infektološki prijem, ali ovo druge sa simptomima, sa temperaturom, javi se svom liječniku i biti doma dok dođeš na red. Za 10 dana će se znati hoće li se ovi rekordi preliti na bolnički sustav. Svakako se zahvaljujem svim svojim djelatnicima. Uistinu nema čovjeka na ovom zavodu koji nije doprinio u borbi protiv COVID-a. Osobito službi za mikrobiologiju i osobito službi za epidemiologiju, službi za školsku medicinu, ali svim ostalim službama i ekologiji, i javnom zdravstvu i mentalnom zdravlju koji su se svi angažirali dali obol, ali evo sada ovog trenutka
epidemiologija i mikrobiologija koji rade ljudi do ujutro do 3 sata, do 2-3 sata. Mi radimo u 3 smjene. Laboratoriji stalno rade, aparati se ne gase. Morate i znati da mi imamo ograničen broj ljudi, s obzirom da i nema ni na tržištu zdravstvenih djelatnika, mi smo zaposlili sve što smo mogli zaposliti. Uz to testiranja se provode i u svim ispostavama zavoda diljem županije. I evo, hvala svim djelatnicima i evo, nadam se da će sačuvati svoje zdravlje, ne samo vezano za COVID jer su se cijepili, ali sačuvati zdravlje jer je to stvarno su izuzetni napori psihički i fizički. U KBC u Split na liječenju je trenutno 189 osoba, čak 43 osobe su na respiratoru, a u posljednja 24 sata preminula su 3 pacijenta. Nakon što je većina u Solinskom gradskom vijeću odlučila kako Tonči Čičarić neće više biti ravnatelj javne ustanove u kulturi Zvonimir, priznati glazbenik odlučio se obratiti javnosti. Zvonimir je 30-ljeća stara kulturna ustanova koja je svojim radom od samih početaka stvarala pretpostavke za sustavan i sveobuhvatan razvoj kulturnog života u gradu Solinu. Brojne generacije solinskih kulturnjaka svoje su prve korake u brojnim udrugama i kulturnim sekcijama napravile upravo ovdje u ovoj zgradi u kojoj se mi danas nalazimo, koja je kroz desetljeća svog grada postala zaista emblematsko mjesto solinske kulture, jedno živo kulturno srce našeg grada. Funkciju ravnatelja Zvonimira sam naslijedio od pokojnog Špira Žižića, čovjeka koji je ustanovio ovu ustanovu i koji je više od četvrt stoljeća upravljajući njome zaista stvorio pretpostavke za njen daljnji razvoj, da mi predstavnici mlađih generacija koji smo došli nakon njega možemo napraviti još jedan iskorak prema suvremenim kulturnim praksama. Nažalost, istaknuo je glazbenik Čičarić i od sutra bivši ravnatelj javne ustanove u kulturi Zvonimir. Nerijetko se događalo da upravo one osobe koje nisu upoznate s kulturom destruktivno djeluju na samu ustanovu Zvonimir. Međutim, Zvonimir je uvijek opstajao i uvjeren sam da će opstati dalje i to iz razloga što je rad te ustanove prejavan i preočit da bi ga se uspjelo zanijekati ili obezvrijediti. U vremenu kada političkom scenom dominiraju teme poput transparentnosti, javnosti, javne dostupnosti itd., baš najglasniji apologeti tih pojmova zanemaruju činjenicu da je upravo rad Zvonimira najočitiji i najtransparentniji. Ne mogu se sakriti više od 500 naših kulturnih programa koje smo producirali kroz protekle 4 godine. Tu su brojni koncerti, dramske predstave, izložbe, književni susreti, dječji programi, čitav niz događanja koji zasigurno tijekom čitave godine obilježava kulturni život grada na Jadru. Istaknuo je Čičarić pa nastavio analizirati rad u javnoj ustanovi u kulturi Zvonimir u proteklom razdoblju. Na tragu navedenih ostvarenja Zvonimir je uspostavio suradnju sa brojnim eminentnim znanstvenim, kulturnim, glazbenim, muzejskim, galerijskim i fakultetskim ustanovama s kojima je realizirao niz projekata koji su uvelike nadišli lokalnu razinu i koji su respektabilni i na nacionalnom pa i na međunarodnom nivou. Upravo je na tim pretpostavkama, kaže Čičarić, napravljen i njegov program za mandatno razdoblje do 2025. godine, što nije prošlo kod solinskih gradskih vijećnika. Taj javno dostupan prijedlog programa, dakle koji je javno dostupan svima, jednoglasno su podržali, nakon što ga je potvrdilo upravno vijeće, svi stručni djelatnici ove ustanove kao i nadležno kulturno vijeće grada Solina. I s tim prijedlozima je isti program upućen gradskom vijeću na daljnje razmatranje. Međutim, vladajuća većina u gradskom vijeću taj prijedlog nije podržala. S moje strane kao kandidata smatram da je to njihovo potpuno legitimno u prvom redu političko pravo. No izostalo je objašnjenje, ističe Čičarić. Vrlo apstraktno i neartikulirano objašnjenje o manjkavostima i nedostatku inventivnosti u tom programu, u istom onom programu, ponavljam, koji je od strane struke, eminentnih ljudi, dugogodišnjih kulturnih djelatnika, ocijenjen kao progresivan i ambiciozan, nikako ne može biti prihvaćeno kao jasno i transparentno. Bez obzira na političku dimenziju svakog izbora za funkciju ravnatelja koja je neosporna, upravo taj izostanak konkretnog objašnjenja daje za pravo ovu donesenu odluku ocijeniti kao isključivo političku bez ikakvog upliva struke. Unatoč tome, Tonči Čičarić dobio je ponudu da obnaša dužnost privremenog ravnatelja, dok mu se ne pronađe adekvatna zamjena. Da je vrlo kratko nakon sjednice u prošlu srijedu na kojoj je donesena odluka da se moj prijedlog programa za
sljedeće mandatno razdoblje neće prihvatiti, da mi je dakle samo nakon nekoliko dana iz istih krugova ponuđeno mjesto vršitelja dužnosti ravnatelja ustanove do novog natječaja. Evo, ja se pitam još jedan puta i vjerojatno i vi, zašto na takvoj poziciji zadržati osobu čiji program je substandardan? Da bi mu se pružila prilika za popravni ispit ili za šta? Osobni profesionalni integritet mi u tom trenutku nije dozvolio da prihvatim tu funkciju i pristanem na takve političke akrobacije. Kazao je Čičarić uz poruku kako će i dalje stajati na raspolaganju javnoj ustanovi u kulturi Zvonimir na razini prijateljskog savjetovanja.